cerco i traldi si appresto, quindi Sada Jaya, Antonio, Zahas. Trece scupine per Eustasi Jedan, Medved 40, Eustasi 2, Martinec 3, Mačković 4. Dakle, Tarme Fortius, Zagreb i Agrama sada se nakon Čunjeva ulazi u prvu stazu, Mačković i Martinec ovdje na prva dva mjesta. Medved treća, Permak četvrta. Eva Mačković i Tena Martinec vode borbu. Dobro, možemo vidjeti utrku ispod 58 sekundi prije posljednje skupine. Ovo je sada utrke za medalju, za prvenstvo Hrvatske za mlađe seniorke. Mačković i Martinec, ovdje je borba i foto finish čini se, ali 58-11. Još